Dobar vam dan na početku dnevnika Osječke televizije. Evo što smo vam između ostaloga danas pripremili. U proceduri dobivanja oznake autohtonosti trenutno je 12 proizvoda. Iskustva pokazuju da se autohtoni proizvodi sve više izvoze, ali i nude turistima. 14 novih vrsta morskih ribica stiglo u dva nova akvarija Zovrta. Obogaćeni ptičji svijet zahvaljujući donaciji 18 svetih ibisa. Iako Hrvatska ima potencijala da proizvede dovoljno svinjskoga mesa, svinjogojci kažu da su im problem visoke cijene repromaterijala. Brojnim proizvođačima danas su približeni načini na koje mogu jednostavnije zaštititi, ali i plasirati domaće brendove na hrvatsko i svjetsko tržište. Na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku, u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede, održano je predavanje o postupcima registracije i zaštite autohtonih proizvoda i hrane. Edukacija o postupku registracije i zaštite naziva autohtonih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda nužna je kako bi se primjerice kulen ili slavonska kobasica usustavili u pravnoj i tehnološkoj terminologiji. Temeljni dokument koji je potreban, to je izrada specifikacije proizvoda. To je kompletan dokument u kojem vi definirate naziv proizvoda, definirate zemljopisno područje u kojem se on proizvodi, njegove posebnosti, karakteristike, opisujete tehnologiju proizvodnje i sve to treba pokrijeti znači određenim dokazima. Bilo da su to znanstveni radovi, bilo da su analize obične ili povijesnim dokazima, znači iz knjiga, kuharica i slično. U proceduri dobivanja oznake autohtonosti trenutno je 12 proizvoda, a iz ministarstva pozivaju sve zainteresirane proizvođače ili udruge da im se jave. Sam taj proces nije lagan, on je poprilično dugotrajan, a za udruge i proizvođače je zahtjevan financijski. Jer treba zapravo napraviti specifikaciju proizvoda koja sadrži puno elemenata i zato ministarstvo zapravo i objavilo natječaj ove godine. Mi ćemo sufinancirati izradu tih specifikacija i taj natječaj je u tijeku i sve informacije se mogu naći na web stranici ministarstva. Iako smo u Europsku uniju ušli prije nepune dvije godine, u Ministarstvu poljoprivrede ističu kako već imamo jednu registriranu oznaku zemljopisnog podrijetla. To je krčki pršut. Dakle, sa upornim radom, sa suradnjom sa proizvođačima može se puno postići. Činjenica je da njima treba pomoć, da njih treba educirati, da im treba uvijek biti onaj vjetar u leđa da se dođe do željenog cilja. Nema proizvoda, odnosno nema vrste niti voća, niti povrća, niti žitarica koje se ne mogu zaštititi. Više struka korist od zaštite ogleda se i u činjenici da se autohtoni proizvodi sve više izvoze, ali i nude turistima koji dolaze u Hrvatsku. Često puta možda proizvođači griješe pa rade velike pakovine koje se ne mogu prodati, koje se ne mogu toliko unovčiti. Dakle, dobri proizvodi čuvaju se u malim pakovinama i nose se kao suveniri. Suradnja Ministarstva poljoprivrede i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta zbog svih iznesenih činjenica postavlja se kao nužna. Meni je drago da je fakultet u Osijeku zaista pokazao veliki interes i inicijativu uopće da mi sad počnemo što više surađivati, tako da oni baš onda rade neposredno ovdje sa proizvođačima iz ovog područja, jel, ovih županija. Poruka s ove edukacije glasi, autohtone proizvode i hranu potrebno je zaštititi, a najlakši i najjeftiniji put je preko ovlaštenih institucija, u ovom slučaju Ministarstva poljoprivrede. U konkurenciji 29 osnovnih škola iz grada i okolice u Osijeku je upriličeno tradicionalno proglašenje ovogodišnjih najosmaša. Nominirano je bilo 66 osmaša i svi oni ujedno predstavljaju uzorne i odlične učenike ovogodišnjega naraštaja koje su ponosne školske kolege nominirale za laskavu titulu. No moralo se ipak odabrati troje najboljih, a to su pak svojim glasovima učinili čitatelji Glasa Slavonije. Završetak osnovne škole sam je po sebi intenzivan događaj, a ovim osmašima još je posebni. Svi oni konkurirali su ove godine za titulu najosmaša. Ove godine bilo 66 laureata koje su kolege iz njihovih razreda nominirali za tu laskavu titulu, a u izboru najboljih presudili su tradicionalno glasovi čitatelja Glasa Slavonije. Na temelju njih danas su proglašeni ovogodišnji najosmaši. Prvo mjesto osvojila je Mateja Rabašić iz osnovne škole Ljudevita Gaja, a kao nagradu osvojila laptop. Imam dosta za učiti, ali to sve naučim u školi pa mi je jednostavno. Samo dođem kući i ponovim, tako da nije strašno. Naviknem se. Imaš svoju taktiku, znači? Da.
Drugom mjestu i osvojenom biciklu obradovala se pak Leonarda Perić iz osnovne škole Grigora Viteza. Pa sretna što sam osvojila nagradu i što su me izabrali moji prijatelji i što su glasali za mene. Planiramo pisati istoslovačku klasičnu gimnaziju i kasnije medicinu. Treće mjesto i tečaj engleskog jezika osvojila je Lucija Nikić iz osnovne škole Antuna Mihanovića. Lucija, si mogla misliti da će se tvoj školski uspjeh ovako nagraditi? Pa znala sam da sam odlična učenica, ali nisam znala da će mene baš moj razred odabrati kao najučenicu, pa sam bila jako sretna kad su to napravili. Svi kažu da su danas učenici preopterećeni znanjem i gradivom. Je li to po tvom mišljenju tako? Pa možda je, iako meni nije toliko teško učiti, zato što kad me nešto zanima, onda želim znat više o tom, pa eto. Ustrojena je osmaša, prigodne nagrade dobilo još 7 njih, a zajedničkom fotografijom ovjekovječen je i ovaj 12. po redu izbor najosmaša u Osijeku, održan u organizaciji Glasa Slavonije. Uz 10 slatkovodnih akvarija, čije su stanovnike posjetitelji Zološkog vrta već imali prilike razgledati, odnedavno su tu i 2 nova morska akvarija. Akvariji su sada bogati i za 14 vrsta, odnosno 58 jedinki. Osim noviteta u terariju, Zološki se ponovio i sa 18 jedinki svetih ibisa, a riječ je o pticama močvaricama porijeklom iz Egipta, koje je donirao Zagrebački zoovrt. Zgrada terarije akvarija Osječkog zoovrta prije nekoliko je godina doživjela potpunu preobrazbu. Osim posebnog vizualnog ugođaja, sada boravak u ovoj nastambi riba i gmazova upotpunjuje i odgovarajuća zvučna kulisa. A s vremena na vrijeme upotpunjuje se i ono što posjetitelji mogu razgledati. Tako su ovih dana ljubitelji akvaristike uz postojećih 10 slatkovodnih iznenadila 2 nova akvarija, morska. Ribe su nam stigle na blagdan Tijelova 4.6. ove godine, ali 2 mjeseca ranije stiglo nam je živo kamenje koje služi za naseliti koralje, kojih imamo sada 6 vrsta, jer oni služe za filtraciju istih i naravno za njihovo naseljavanje. I bilo je potrebno određeno vrijeme da se stvore uvjeti za život u morskim akvarijima. Oni koji se bave akvaristikom itekako znaju o čemu se radi, tako da je malo potrajalo, ali vjerujem da se isplatilo i da se ima ovdje što vidjeti. Stiglo je ukupno 14 vrsta riba, odnosno 58 jedinki koje mogu uživati uz prekrasan koraljni greben. Dominiraju ribe neme, odnosno klaun ribe. One su poznati našim malim gledateljima, slušateljima koji su gledali taj dugometražni crtani film. Dakle, to su inače dvospolci koji žive u simbiozi sa morskom vlasuljom anemonom. To su znači anemonske ribe kojih dakako ovdje ima dovoljno. I možemo istaknuti kao zanimljivost ovog crveno-bijelo-prugog račića koji služi kao čistač ribama od nametnika. Tu su i ribe kirurzi koje su specifične jarko-žute boje, ribe anđeli, riba lav, ali i Picasso. Zato što ona izgleda doista kao da ju je dotični slikar naslikao, dakle jedan vrlo zanimljiv primjerak kubizma, recimo to tako. No nije samo riblji fond obogaćen ovih dana u zoo. Stiglo je pojačanje i ptičjem svijetu i to u vidu 18 jedinki svetoga ibisa koje je donirao Zagrebački zoološki. Poznato je da u svijetu postoji 28 vrsta ibisa, a ova naša je sveti ibis. Do sada nismo imali tu vrstu i zbog toga nam je posebno drago da možemo našim posjetiteljima pokazati nešto novo. Riječ je o pticama močvaricama porijeklom iz Egipta i zanimljivo je za njih to što su nekada davno faraone pokapali s njima obzirom da su to svete ptice. Ibisi su smješteni u privremeni dom, s obzirom da jako vole vodu, treba im pripremiti odgovarajuće uvjete za život. Nova nastamba koja će biti naravno sa puno vode, imaju novi bazen koji smo napravili nedavno i napunit ćemo ga sa čistom vodom kako bi oni mogli doista uživati u svojoj novoj nastambi. Ove novosti u Zološkom su vrtu okarakterizirali kao svojevrsni dar vjernim posjetiteljima u povodu 60. rođendana kojega zoo ove godine obilježava. Hrvatska bi mogla proizvoditi dovoljno svinjskog mesa za vlastite potrebe, no trenutno zadovoljavamo tek 30 do 40% svojih potreba. I dok se čini kako mjesta za povećanje proizvodnje ima, broj domaćih proizvođača se prepolovio. Hrvatski svinjogojci kažu da su im problem visoke cijene repromaterijala, zbog čega ne mogu biti konkurentni proizvođačima iz Europske unije. Posljednje desetljeće hrvatski svinjogojci neće pamtiti po dobru. Prepolovio se broj uzgajivača svinja, jednako za toliko opao i broj krmača, a sve veći broj onih koji pritisnuti kreditima stavljaju ključ u bravu i odlaze potražiti egzistenciju van Hrvatske. I treba hitno nešto činiti jer mi imamo za potrebe Hrvatske 30 do 40% dostatnosti proizvodnje. Ovo je nacionalna sramota da ne možemo nahraniti svoj narod sa svinjetinom
koja je tradicionalna hrana u Republici Hrvatskoj. Nakon ulaska u EU, Hrvatskoj se otvara tržište od potencijalnih 550 milijuna kupaca. Optimistične su bile najave pred ulazak u EU. Stvarnost je pak potpuno drugačija. Znači, proizvođači sa europskih zemalja, sa toliko milijuna stanovništva i tako dalje i proizvodnje, ušli su na naše tržište. Dogodila se kriza u Ukrajini. Meso iz Europske unije, zemalja Europske unije koje je išlo prema Rusiji, zaustavljeno je već pred nekoliko mjeseci. I sada se sve ovdje, kako bi ja to rekao, europske zemlje probaju smjestiti, poslati meso gdje, u svaku rupu gdje možaju, pa makar badava. Jer ako to daju neškodljivo zbrinuti, moraju to platiti ako bi dali spaliti. Pa bolje da daju nekome badava. 11. savjetovanje uzgajivača svinja Hrvatske u Vinkovcima trebalo je dati odgovore na brojna pitanja domaćih svinjogojaca. Da dovedemo najeminentnija imena za pojedina područja koja smatramo da i u razgovoru s našim proizvođačima smo saznali da su njima važna i bitna, kao što je reprodukcija, kao što je držanje svinja, kao što je hranidba svinja. I uvijek imamo neku aktualnu i novu tematiku, kao što je ovaj put, na primjer, ovaj novi pravilnik o fleksibilizaciji, dakle načinu kako i na koji način bi mogli prerađivati i klati na svojim imanjima. Da je situacija loša potvrđuju i resorno ministarstvo poljoprivrede, no dio krivice smatraju u ministarstvu, snose i sami proizvođači. Nažalost, svinjogojstvo nije u teškim problemima samo u zadnje 3 godine, već u nekoliko godina. U svinjogojstvu su se dogodile velike promjene oko izgradnje farmi, a naši su tovljači svinja, proizvođači, svinjogojci proizvodili da nisu, nažalost, imali sigurno tržište. Vi danas ne možete imati proizvod, a da nemate tržište. Veći iskorak na tržište zahtjeva povećanje proizvođačkih kapaciteta i to je moguće postići doslovnim preslikavanjem svinjogojstva iz EU zemalja u kojima je ovo profitabilna grana. Nema bez udruživanja svinjogojaca, pogotovo onih malih. To su takozvane proizvođačke organizacije ili zadruge. Klasteri isto tako. Znači, imate kupce koji su segmentirani, kao što sam malo prije rekao. Oni traže svinjske butove, a to je za pršute, za šunke. Imate one koji traže za špek, imate one koji traže za preradu, znači kobasice, kulen i tako dalje. Oni moraju raditi na tome kako bolje plasirati svoje proizvode. U tim proizvođačkim organizacijama moraju biti ljudi koji su vješti, stručni i sposobni po pitanju organizacije, menadžmenta, marketinga, prodaje, nabavke repromaterijala. Tu je budućnost naših svinjogojaca i naših poljoprivrednika u cijelosti. I tog iz Ministarstva poljoprivrede ističu kako je rješenje svih problema udruživanje, čini se da i udruženi proizvođači trebaju vrijeme za uhodavanje, što dokazuje i pokušaj suradnje slavonskih svinjogojaca s istarskim pršutarima. Ako želimo tako poslovati, to znači da bi mi morali imati onda sve svinje po njihovoj specifikaciji, mi to možemo lako dokazati, ali nas treba na vrijeme upozoriti, dakle, da se to sve pripremi. Tako da ta komunikacija, ako se događa prekasno, dakle u jesen ili zimu, ne može uroditi plodom zato što neke prethodne stvari su trebali dogovoriti. Ali sam uvjeren da klaster sobranje da je nakon ove akcije dodjele suprasnih naznaka, će mi značajno povećati genski potencijal svinja u našoj županiji, da će se ljudi i ti novi pridružiti klasteru, da će doći do nekih 50 proizvođača i biti respektabilna snaga. Trenutno se čini kako je više toga što ne ide u prilog svinjogojcima, nego nastojanje da se stvar promijeni u njihovu korist. Stanje na EU tržištu izravno se odražava i na ono hrvatsko. Ako neko ponudi but svinjski za pršut, ne znam, iz neke europske zemlje po 15 ili 16 kuna, mi tome ne možemo konkurirati, mi možemo samo sa strane gledati i pitati se šta je to da je tak jeftino, što se dogodilo s tim butom. I ovoga puta na zelenome četvrtku Osječke tržnice predstavljeno je sezonsko voće. Riječ je o višnjama. Zbog čega su toliko popularne, osim ugodnoga okusa, koje su im nutritivne vrijednosti i koji se proizvodi od njih mogu stvoriti, samo su neke od zanimljivosti koje smo saznali u razgovoru sa ekološkom proizvođačicom iz Darte. Svako voće, posebice ako je proizvedeno na ekološki način, samo po sebi je zdravo. No višnje kao aktualno voće u lipnju naprosto oduševljavaju svojim nutritivnim svojstvima. Višnje sadrže C vitamin, A vitamin, B, ali dobri su za spavanje, melatonin sadrže, znači one, ako se jedu prije, može se lagano zaspati. Kako ipak ne biste prerano zaspali, jutro na Osječkoj tržnici bilo je rezervirano za proizvode čija je baza upravo ovo žarko crveno voće. Mi od njih pravimo sirupe, sokove, znači iscijedimo eko višnju i pasteriziramo bez ikakvih dodataka, pravimo pekmeze, pravimo džemove, znači sirupe, kolače.
Sok od svježe iscijeđene višnje imali su prilike probati i posjetitelji tržnice, a kvaliteta ovih proizvoda temelji se na činjenici kako je riječ o potpuno ekološkom uzgoju. One su drugačije po tome što mi ne koristimo nikakva kemijska sredstva, znači ništa, nikakvu kemiju ne koristimo i po tome su drugačije i normalno ako one ne sadrže kemijska sredstva, normalno je da su i zdravije. Znači hoćete reći da vi njih uopće ne špricate? Da, hoću reći da mi njih ni ne špricamo, tako kako narastu, tako ih uberemo i to je to. Ako još niste nabavili barem kilogram ili dva ovog zdravog i ukusnog voća, požurite se jer im uskoro završava sezona zrenja. Sezona višanja je sad u tijeku, trajat će još možda jedno 20 dana. Ove kiše su ih malo uništile, ali nadamo se da će to izgurati do kraja. U slučaju da vam višnje nisu dovoljne iz bilo kojeg razloga, na istom štandu nalazi se i ponuda kupinovog vina koje je poželjno svakome tko je slabokrvan. Uz klasične obrazovne pravce i metode u svijetu se razvijaju i paralelni, a možda najpoznatiji među njima je Waldorfska škola. Danas u svijetu postoji 1000 Waldorfskih škola, u Hrvatskoj pak 2 te 8 vrtića. Odnedavno postoji inicijativa da se i u Osijeku osnuje za početak Waldorfska vrtićka skupina, a kasnije i vrtić. Ideju pokreću članovi udruge Iskra, a čini se da protiv ideje nemaju ništa ni u Osječkoj gradskoj upravi. Ovi radovi izloženi u Osječkoj umjetničkoj akademiji dijela su učenika Waldorfske škole. Kroz izložbu nazvanu Živa linija, umjetnost razvoja mišljenja kroz crtanje, namjera je pridobiti zanimanje osječke javnosti kako bi se stvorili uvjeti za dovođenje toga pravca obrazovanja i u Osijek. Kakve su šanse, pitamo inicijatore. Mogu samo neslužbeno za sada, velike, da otvorimo ne za sada Waldorfski vrtić, ali da krenemo sa Waldorfskom vrtićkom skupinom kako bi se i roditelji upoznali šta je s tim. Znači ova izložba je samo put do ostvarenja vrtića i škole. Imamo podršku lokalne zajednice, a bez nje ne možemo. Waldorfska pedagogija ima dosta zagovornika, ali i kritičara. Njezini poklonici hvale činjenicu da potiče učenje radi znanja, ali često se ovoj metodi zamjera otuđivanje djece od svijeta. Ukršteni argumenti, koji su do danas materijal za brojne debate, ne impresioniraju uvjerene poklonike. Velika razlika jer se u Waldorfskoj školi uvijek prati razvoj i teme, nastavne jedinice se na taj način predstavljaju djeci. Ne zadovoljavaju kurikulum sam po sebi, već djetetovu unutarnju potrebu. Ako takav pristup nekome odgovara, zašto ne, kažu u gradskoj upravi. Širenje izbora metoda obrazovanja podržavaju. Nama je svakako u cilju da se i u gradu Osijeku pojave, dakle, i te mogućnosti za roditelje koji to naravno žele. Dakle, želimo da naši građani imaju što više opcija. Ne moramo se zadržati samo na onom standardnom načinu odgoja i obrazovanja. Tu je i Waldorf, tu je Montessori. Dakle, puno je tu nekakvih odgojnih smjerova u kojima mi kao grad možemo ići i za svaku od tih varijanti će sasvim sigurno postojati zainteresirani. Načelno, roditelji u Hrvatskoj danas sve češće priželjkuju nešto drukčiji pristup djetetu u školi, a klasičnom obrazovanju se osporava previše gradiva i izlaganje učenika stresovima kojima često nisu dorasli. U gradskom vrtu danas je konačno predstavljen novi član uprave Osječkog nogometnog prvoligaša zadužen za stručni kadar Mirsad Kerić. Kerić je na ovu vrlo odgovornu i zahtjevnu funkciju promovirao njemački investicijski fond HFK, koji je najavio ulazak u vlasničku strukturu NK Osijek kupovinom 29%-tnog udjela klubskih dionica. A isto tako bi se htio zahvaliti gradu, gradonačelniku gospodinu Vrkiću i ljudima iz kluba da smo tako brzo i tako efektno rješavali ove stvari za boljitak svih nas, a posebno za boljitak kluba. Još uvijek se drži u tajnosti ime novog trenera Bijeloplavih, koji bi trebao u nedjelju 14. lipnja obaviti prozivku na početku priprema za novu prvoligašku sezonu koja počinje već 11. srpnja. Kao što je po meni na zapadu običaj, samu selekciju tima vodi samo trener i njegovi suradnici. Ja sam ovdje ajmo reći operativac koji njima treba pripremiti određeni broj igrača da oni mogu napraviti selekciju što kvalitetniju. Oni će napraviti selekciju konkretno. Za pripreme u nedjelju će i jesu svi pozvani igrači koji su pod ugovorom u NK Osijeku. Posebno moram naglasiti svi igrači koji su bili na posudbama.
Kerić je najavio kako su igrački prioriteti zadržavanje Vojnovića, Peroševića, Šorše, Laštre i Čuljka te najperspektivnijih junioraca Špoljarića, Anića i Nevistića. Već sam u razgovorima i sa Špoljarićem, i sa Anićem, i sa Nevistićem. Cijela situacija je jako pozitivna. Mislim da ću vam moći u sljedećih 48 sati dati možda i za jednog ili za drugog informaciju da će ostati kod nas. Sinoć sam izašao iz ljudima iz kuće, nažalost poslije pola noći, kod Nevistića sam bio sinoć i isto sam imao sjajan razgovor. To su sve mladi igrači sa kojima mi apsolutno računamo i koji će kod nas dobiti prioritet da razviju svoj talenat, imat će šansu da se prezentiraju, to je ono što im mogu garantirati. Vojnoviću je ponuđena ugovorna plaća dvostruko veća od drugog najplaćenijeg igrača, a plaća će biti poboljšana i Peroševiću i Laštri, zaključio je novi čelni čovjek za struku u osječkom nogometnom prvoligašu. I sutra će prevladavati pretežno sunčano, većinom vruće i sparno vrijeme. I dalje će biti razmjerno nestabilno, pa iako je vjerojatnost popodnevnih pljuskova i grmljavine manja nego prethodnih dana, oni lokalno i dalje nisu isključeni, posebice na krajnjem istoku. U unutrašnjosti će biti slaboga od sredine dana povremeno umjerenog jugozapadnog i južnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 14 u gorju do 20 celzijevih u nizinama. Najviše dnevne temperature bit će prave ljetne, s vrijednostima većinom od 28 do 33 celzijeva. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti uz poziv da i dalje ostanete uz naš program. Doviđenja!